Znači, predsjednik države je na sramoti u svijetu. Znači, on sjedi zapravo u Washingtonu na samitu, usvoji deklaraciju, suglasi se i dođe u Hrvatsku i onda je obmanjuje i zastrašuje hrvatsku javnost. Znači, ovdje, mislim, pitanje je li se on doista ponaša tako kako se ponaša, znači, bez karaktera, svjesno, ili čovjek zapravo ne zna uopće gdje se nalazi. Znači, ovdje mi govorimo o solidarnosti u savezu kojeg smo članica, gdje zajedno sudjelujemo sa vojnicima zemalja članica NATO-a, ali na prostoru zemalja članica NATO-a. Ovdje se radi o jednoj, ja bih rekao, i tako je na koncu definirana, aktivnost sigurnosti, obuke u Wiesbadenu, koji je glavni grad savezne zemlje Hesse u Njemačkoj. I znači, predsjednik Milanović, znači, on govori, on, znači, ne govori istinu kada govori javnosti da će hrvatski vojnici ići u penziju. Tko je o tome ikada govorio i tko može poslati hrvatske vojnike na bilo kakvo ratište? Dakle, to je, imamo hrvatskog predsjednika koji svjesno, bez da trepne, laže hrvatskoj javnosti, obmanjuje hrvatsku javnost. Gore je na samitu u Washingtonu manji od makova zrna, a onda kad dođe u Hrvatsku, onda se junači.